voćna torta sa kiselom pavlakom i plazmom sastojci za koru, 2 jajeta 1 čaša, od 2 do šećera 5 kašike kisele pavlake 2 kašičice praška za pecivo 1 kašičica sode bikarbone 5 kašika mleka 4 kašike kakao 1,5 čaša brašna 2 čokoladna mleka za fil 3 čaše kisele pavlake 150 g prah šećera 200 g plazma keksa 300 g šlaga u prahu 200 g višanja očišćenih, priprema umutite mikserom jaja sa šećerom dok ne postane penasto, dodajte kiselu pavlaku, mleko i na kraju brašno pomešano sa pecivom, sobom, bikarbonom i kakaom. Sve lagano izmešajte, sipajte u najveći pleh od šporeta prekriven papirom za pečenje i pecite koru oko 30-40 minuta na 180 stepeni. Pečenu koru prelijte čokoladnim mlekom. Ohlađenu koru prerežite po širini na tri jednaka dela. Izmešajte kiselu pavlaku sa prah šećerom. Posebno umutite šlak sa dva doj kisele vode pa polovinu umešajte u kiselu pavlaku sa šećerom. Sve lagano sjedinite i podelite na dva dela. U jedan deo dodajte mlevenu plazmu, a u drugi višnje. Na dugačku tacnu stavite prvu koru fil sa plazma keksom, drugu koru fil sa višnjama, treću koru ostatak šlaga. Za najnovije recepte kliknite zvon s like i subscribe.